Lijepi pozdrav iz slagalice, dobrodošli u novi tjedni savjet koji je ovaj tjedan također na temu Božića, odnosno predbožićnih priprema. Za vas imam ovaj tjedan zadatak da prekontrolirate, temeljito raščistite ako postoji potreba i za tim, svoju kutiju ili nekoliko njih sa kompletnim priborom, dakle nakitom za bor. Pri tome naravno najvažnije je da provjerite vjerojatno da li žaruljice sve rade, lampice koje ćete staviti na bor ili negdje u prostor i da naravno sukladno tome kakva je situacija sa vašim priborom za ukrašavanje bora, sastavite jednu manju listu, nemojte pretjerati, za kupovinu stvari koje su oštećene ili koje možda želite zamijeniti. Prema tome, pola sata do maksimalno sat vremena ako imate prilično veliku količinu tog pribora bit će vam dovoljno da na miru, ali temeljito prođete sve i provjerite da li želite nešto promijeniti, da li morate nešto zamijeniti, baciti i da imate sve spremno na badnjak. Lijepi pozdrav iz slagalice za ovaj tjedan, vidimo se u sljedećem tjednom savjetu.